Zdravo youtuberi, sa vam Planet of Technology. U današnjem klipu pokazat ću vam igru na Google Chrome. Ovako. Uđete u Google i uključate Atari Breakout. I uđete u slike. Izađe vam ova igra sa slikama. Kao ovdje je zbol. Ovdje su vam poeni. Gore 16.20, ovdje su životi, zvuk, pauza, i tako prelazite levele. Što ste već level sve teže, i to je to, do sljedećeg klipa, ćao!